procjenama, studijama, znači krajem 17. stoljeća, bilo je nekih recimo oko 200-220 tisuća stanovnika na prostoru, ono što mi sada poimamo Slavonija. Kad govorimo Slavonija, recimo do prodora Osmanlija, znači možemo govoriti već ti njihovi prodori od kraja 15. stoljeća, tijekom 16. stoljeća i tako dalje. Slavonija je bila recimo od prostora Sutle, pa sve do recimo Spačve, recimo toga kraja. To se poimalo kao Slavonija, pa čak još malo istočnije. Kad mi govorimo o ovoj Slavoniji, mi govorimo o recimo ranonovovjekovnoj Slavoniji, a to je Slavonija koja je iz perspektive Habsburške monarhije i Habsburgovaca oslobođena krajem 17. stoljeća. Znači cijeli taj prostor do kojeg je recimo u međurječju između Drave, Save i Dunava došlo je Osmanlije sa svojom sabljom. Kad su onda ovi to iz njihove perspektive oslobodili, onda je to počelo se poimati kao Slavonija. Kao što sam spomenuo, znači krajem 17. stoljeća procjene su da je na cijelom tom prostoru bilo između 200 i 220 tisuća stanovnika. Cirka oko 100 tisuća muslimana i ovo je naravno ostatak i su kršćani, što Kalvini, što naravno Luterana malo, što pravoslavne vjeroispovijesti i naravno katolici.